Dobrodošli u tvrtku Agristar. Tvrtka je utemeljena 1995. godine kao malo obiteljsko poduzeće u potpuno privatnom vlasništvu. Od samih početaka, već 17 godina, tvrtka je jedan od vodećih hrvatskih izvoznika ljekovitog bilja te je prisutna na zahtjevnom europskom tržištu, gdje je etablirala kao provjeren i siguran dobavljač. Sirovina se skladišti na propisani način, redovito se podvrgava kontroli zdravstvene ispravnosti, a prije samog pakiranja vrši se i ručno prebiranje sirovine. Kroz pogone Agristara, bilo kao proizvod ili poluproizvod, proizlazi više od 150 vrsta različitog bilja. Od prije 10 godina Agristar je počeo proizvoditi i gotove proizvode koje tržištu nudi pod vlastitom robnom markom. Riječ je o čajevima u filter vrećicama, čajnim mješavinama registriranim kao dodaci prehrani te pojedinačnom ljekovitom bilju i začinima. Budući da su još od 2005. godine certificirani po ISO 9001 standardu i HACCP sustavu, posebna pažnja se posvećuje kvaliteti i zdravstvenoj ispravnosti proizvoda. Tvrtka je također i dobitnik Zlatne kune za 2002. godinu. Surađuje sa ovlaštenim ustanovama u Republici Hrvatskoj koje su akreditirane za kontrolu hrane. Danas tvrtka ima 27 stalno zaposlenih djelatnika, a u postupku je izgradnja novog, većeg skladišnog i proizvodnog prostora na novoj lokaciji. Već punih 17 godina moto tvrtke Agristar je ponuditi visoko kvalitetan proizvod zadovoljnom kupcu. Tako će biti i u buduće. Stoga pozdravljamo sve naše drage kupce i cijenjene poslovne partnere u nadi za još uspješnijom i boljom suradnjom.